Grupa mladih, bukvalno dojučerašnjih srednjoškolaca okupljenih u projektu Amplius Electronics, privela je kraju izradu prototipa takozvanog pametnog privjeska, a već sredinom marta pokreću Kickstarter kampanju, odnosno online akciju prikupljanja investicija kako bi počeli proizvodnju te spravice. Pa imamo zacrtani gol, naš gol je 40.000 dolara da skupljamo na Kickstarter kampanji. Ako pređemo taj gol, osnujemo firmu i pokrećemo proizvodnju. Pametni privjesak je uređaj koji će olakšati znači, korištenje pametnih mobitela i tableta, tako što ukoliko ostanete bez baterije na mobitelu možete iskoristiti privjesak da svoj mobilni uređaj napunite. Ako želite uslikati ili snimiti video, a vaš mobitel je popunjen već prijašnjim fotografijama i videozapisima, taj isti dokument možete pohraniti na naš privjesak. Pored toga imamo i opciju NFC taga koja je namijenjena firmama. NFC tag se može koristiti kao CIC kartice da se pali, gasi svjetlo, otključavaju vrata i slično. Na ideju o pametnom privjesku ovi mladi su došli još u srednjoj školi iz vlastite potrebe, a njihov izum prepoznao je i podržao biznis park pod nazivom Spark iz Mostara, pruživši im svu potrebnu infrastrukturu. Kad smo primili prvi put Amplius na razgovor, oni su bili tada srednjoškolci, znači nisu imali ni 18 godina i nismo imali priliku do tada da razgovarati s tako mladim ljudima, s takvim dobrim idejama i čak nismo imali ni jedan startup tako mlad i dvojili smo da li želimo primiti, ali njihova energija, njihov trud koji su uložili u taj projekt nas je uvjerio jednostavno da i mi probamo, morali smo čak tražiti i dozvolu od njihovih roditelja da potpišemo ugovor s njima, ali evo na kraju svega mislimo da se naš trud isplatio, odnosno da se njihov trud isplatio, da su napravili jedan dobar projekt i da su dokazali da je vjera koju smo uložili u njih bila opravdana. Planiram plasirati na američko tržište, znači gdje je potrošačka elektronika u ekspanziji i mislimo da je za američko tržište ovo mid-range cijena, znači srednja cijena nije visoka za to tržište. Imate li već neke kontakte? Pa imamo već neke prodajne kanale, išli bi na Walmart, Best Buy, Target i te firme koje prodaju po potrošačkoj elektroniku. Pametni privjesak će u slobodnoj prodaji koštati 59 dolara. Kada smo sa grupom tih mladih ljudi razgovarali prije nekih 5 mjeseci, procjenjivalo se da će njihov proizvod, koji je njihov izum i u hardverskom i u softverskom smislu, proizvoditi se na Dalekom istoku. Pa naš privjesak je hardverska komponenta koja je popraćena i softverskom komponentom. Sam privjesak je hardver, dok aplikacija je softverska i možete je skimiti sa Google Playa uskoro kada počnemo sa Kickstarter kampanjom. Prvo nam je bilo da proizvodimo u Hong Kongu, ali vidjeli smo da je na Balkanu ima potencijalnih firma i tvornica koje bi mogle proizvoditi, tako da će se elektronika proizvoditi u Hrvatskoj, a plastika i kućišta u BiH. A jedan mladi inženjer Tuzlak sa adresom u Mostaru također privodi kraju izradu prototipa vozila pod imenom City koje bi moglo riješiti probleme sa saobraćajnim čepovima u svjetskim metropolama. Riječ je o triciklu na elektromotorni pogon, još s pedalama, koji se može sklopiti na veličinu kofera i unijeti, recimo, u autobus. Ono što je posebno treba istaknuti jeste da elektromotorni pogon mnogo olakšava kretanje ovog tricikla. Prednja strana je potpuno zaštićena, što znači da, bez obzira na vremenske uslove, da li je vani kiša, snijeg, vjetar, korisnici su potpuno zaštićeni po tom pitanju. Mladi inovator kaže da će se vozilo City moći kretati brzinom oko 25 km na sat po kolovozima ili biciklističkim stazama. Prilike procjenjuje se do 100 km da se može prijeći sa ovim vozilom bez problema, znači na elektromotorni pogon. Naravno, tu vožnju produžavamo pedalnim pogonom. Baterija se može puniti bilo gdje, znači kući, na poslu ili negdje usput na pumpama. Iako će se neki vitalniji dijelovi vozila morati uvoziti, Cero vjeruje da će proizvodnja i ovog izuma biti izvodiva u Bosni i Hercegovini. Trenutno prvi prototip model će se proizvesti u firmi u kojoj trenutno radim ID konstrukcijama, Mostar. Trenutno smo naručili materijal, već je sve u velikom dijelu spremno da se počne raditi. S
Sklopivo vozilo bi trebalo riješiti probleme gužvi pri odlasku na posao ili pronalasku parkinga, na primjer u velegradovima, i njegova minimalna cijena, prema procjenama, iznosit će najmanje 2.500 eura. Ma koliko njihove ideje još uvijek možda nekome mogu izgledati daleko od realizacije, mladi inovatori s kojima smo razgovarali imaju samo jednu poruku. Željeli bi potaknuti mlade da vide da i mladi ljudi mogu sa samo 20 godina ostvariti firmu, postići nešto u BiH, i da BiH nije upravo onakav kakav se čini, nego da se može u njoj uspjeti.